Brojimo još godinu dana do paraolimpijskih igara u Tokiju. Iako nije bilo puno službenih natjecanja u ovoj godini, trenirali smo jače nego ikad. Naša reprezentacija je svakim danom sve brojnija. I spremni smo još jednom prezentirati Hrvatsku u najboljem svjetlu. Vi, naši navijači, također ste nebrojeno puta oduševili svijet i nas, sportaše, kada je riječ o pružanju podrške. Vaša snaga je nemjerljiva, vi ste naša inspiracija. Budite uz nas, otkrijte stvarnu snagu paraolimpijskog sporta. Pokažite svijetu da su Hrvati uvijek vjerni. U Tokiju će nas predstavljati europski, svjetski i paraolimpijski pobjednici. Podržite nas na putu za paraolimpijske igre. Sportaši s invaliditetom neće iznevjeriti vaše očekivanje. Jeste li uvijek vjerni? Mi jesmo. Tokio je spreman za hrvatske paraolimpijske